krenula tek u prvi razred. Već vidim mezimče druge sezone Pinkovih zvezdica. Da. Žiri se pita šta je to sad na sceni. Ima jedan svijet da živje mi tjelo. Ima jedan svijet da riječi su djela. U tom svijetu živi čovjek od soli. Sajem sunca rođen, kamen konje voli. Iz njega čujem glas bez riječi, čutim snagu golog tijela. Ja staba svakodnevna kroz igru riječi. Sve bih htjela. Moguća! Voliš me nježno, znam, to si ti. Oprosti, molim te, vrati me svijetu moj. Ja, Goca! Pa bravo!